Dakle, povijest naseljenosti ovog kraja seže još u mlađe kameno doba. Na području samog grada Bjelovara pronađeni su brojni arheološki ostaci koji, dakle, svjedoče o gotovo pa o nekom kontinuitetu kroz povijest naseljenosti. Bjelovar je nastao davne 1756. godine, iako ga to zapravo čini jednim od najmlađih gradova u Hrvatskoj, odlukom carice Marije Terezije o osnivanju novog krajiškog središta kako bi se držalo pod kontrolom nemirne krajišnike koji su obitavali na ovom prostoru. Ako govorimo o nekom užem zemljopisnom području, ovaj prostor je, možemo reći, pogodan za neku vojnu utvrdu jer se nalazi na jednoj maloj visoravni koja je okružena močvarama. Izvor Baltazara Adama Krčelića, to su njegove Anue, u kojem nam on govori o samome osnutku i zapravo dosta skeptično priča o osnutku grada koji je povjeren i izgradnji grada koja je povjerena Filipu Beku. On naime govori kako su grad gradili krajišnici, a kako su materijal nabavljali iz okolnih šuma. Gradnja utvrde od drveta za njega je bila poprilično nesigurna u doba osmanlijskih napada i on smatra da će jedan osmanlijski napad zapravo uništiti novonastali grad. Vojska naseljava grad u prvim godinama nakon njegove izgradnje, a vojska je sastavljena od različitih pripadnika i vjera i nacija. Nacije doduše u to vrijeme nisu bile formirane kao danas, ali ljudi su se regionalno izjašnjavali. Tako da u grad dolaze i ljudi iz područja Varaždina, ali i iz područja Bosne. Ima područja oko Bjelovara iz kojih bilježimo da su bili vojnici koji su dolazili u grad. Vojna uprava, znači sam vrh, je vjerojatno bio njemačkog porijekla zbog njihove naobrazbe i znači znanja i same hijerarhije u tom vojnom sistemu. Većinu stanovništva u ovoj kasnijoj fazi svakako su činili prebjezi, odnosno Vlasi. To je bila socijalna kategorija koja se javlja zapravo osnutkom vojne krajine u Habsburškoj monarhiji, a to su bile zapravo pomoćne čete koje su u zamjenu za obavljanje vojne službe dobili zapravo oslobađanje plaćanja poreza i dobili su zemljišne posjede. Marija Terezija zapravo odlučuje da novi grad bude izgrađen po uzoru na Torino. Torino se tada smatrao gradom koji je imao idealan raspored, znači zbog svog rasporeda pravilnog ulica i zbog svojeg dizajniranog nastanka. Tako da na prvim kartama možemo vidjeti neke sličnosti sa tadašnjim tlocrtom Torina, no to se naravno izgradnjom grada podosta promijenilo i on zapravo danas više ne naliči na Torino. Što se tiče unutarnje strukture, Bjelovar je zapravo bio podijeljen na 36 pravokutnika, dakle blokova kuća, koje su se zrcalno ocrtavale, znači s jedne i sa druge strane. Grad je bio poprečen sa 7 ulica koje su išle vodoravno, 7 ulica koje su išle okomito, a ono što je jako važno naglasiti, 4 glavne ulice koje su išle iz glavnog trga su bile ulice koje su povezivale grad dalje onda sa svim važnim prometnicama u Varaždinskom generalatu. U samom centru grada imamo zgrade koje su prvenstveno namijenjene vojsci i najvišim časnicima i generalima, pukovnicima i tako, s tim da što se više udaljavamo od centra grada, to je i važnost zgrada, možemo reći tako, manja. Grad je relativno brzo nakon osnutka dobio status vojnog komuniteta, dakle, što znači da ima određene privilegije, tako da je dobio i privilegiju održavanja sajmova,
doseljenja civilnog stanovništva i tako dalje, razvoja obrta. Kad sve skupa uzmemo u obzir, tijekom 18. stoljeća Bjelovar je zapravo građen u duhu jednog grada prosvjećenog apsolutizma kojeg karakteriziraju te ulice pod pravim kutem, u kojima dominira jedan glavni gradski trg sa crkvom i sa, naravno, vojnim objektima. Nakon osnutka Bjelovara, dakle, Bjelovar je određeno da se mora zvati Novi Varaždin, jer je tako željela carica Marija Terezija. Dakle, sjedište generalata prije toga je bilo u gradu Varaždinu i stoga se grad trebao zvati Novi Varaždin kako bi označavao premještanje te nove funkcije. Međutim, znamo da gotovo od samih početaka se to ime nije uvriježilo u narodu, već da je narod zvao novo izgrađeni grad imenom naselja koje je tu postojalo vrlo vjerojatno čak i nekoliko stoljeća prije. Ja bi možda naglasila ono što je najvažnije, a to je da su se početkom 19. stoljeća u potpunosti srušili gradski bedemi koji su do tada postojali. Zašto? Tada se granica između Habsburgovaca i između Osmanskog carstva potpuno utanačila, dakle više nije bilo promjena. Bedemi su sada, koji su nekad dakle imali nekakvu obrambenu funkciju, sada su postali samo opterećenje u toj svakodnevnoj komunikaciji između središnjeg dijela grada i sajmišta. Tako da su nakon 150 godina potpuno srušeni i grad se počeo širiti i van te svoje zapravo primarne jezgre. Na karakter današnjeg grada svakako je utjecalo i razvojačenje Vojne krajine koje je počelo 1871. A 1874. Bjelovar je dobio status slobodnog kraljevskog grada. I od tada zapravo počinje njegovo pretvaranje iz jednog malog provincijskog, krajiškog, vojničkog mjesta u moderan europski grad.